Gradske teme. Emisija o aktualnim gradskim temama. Svake srijede u programu BBR-a razgovaramo s predstavnicima grada Bjelovara. Gradske teme. Srijedom od 13 sati i 30 minuta. 13 sati i 31 minuta, dobrodošli u još jedne gradske teme. Gost danas u gradskim temama je naš gradonačelnik Dario Hrebak. Gospodine Hrebak, dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim slušateljima. 25. siječnja ste u Slavonskom Brodu potpisali jedan vrlo vrijedan ugovor 10 milijuna kuna za projekt Zaželi. Tako je, projekt Zaželi vrijednosti 10 milijuna kuna, 100% je financiran preko nadležnog ministarstva iz Europskog socijalnog fonda. To je projekt kojim ćemo pružiti priliku za zapošljavanje 77 žena koje su dugotrajno nezaposlene, starije od 50 godina, iako moram naglasiti odmah da nije isključivo uvjet da budu starije od 50 godina, možda će u nedostatku upravo takvih osoba biti i mogućnost da i neke koje su dugo nezaposlene i mlađe se isto tako zaposle. Naime, o čemu se radi? Radi se o tome da bi te osobe bile zadužene za pomoć starijim, nemoćnim ljudima u domaćinstvima u kojima niko ne može brinuti za upravo takve starije nemoćne osobe. Dakle, te bi žene bile osposobljene, njih 77 brinulo bi o 300-tinjak domaćinstava, pomagale tim ljudima, dakle nešto slično kao što nekada prije bio program Geronto domaćica. Plaća 2700 kuna na sljedeće 2 godine. Evo, ja mislim nije neka velika plaća naravno, ali mislim da je ipak bolje primati 2700 kuna plaću, nije težak fizički posao, nego biti doma. Ovo je prilika doista da se žene koje godinama nisu radile, da evo, barem na ovaj način sljedeće 2 godine nađu upravo posao preko ove jedne mjere, a naravno kada duže vremena radiš, kada se pokažeš, onda imaš priliku i nastaviti i možda se još negdje dodatno kasnije nakon te 2 godine zaposliti. Evo, ja mislim da ovo je jedan hvale vrijedan projekt. Taj projekt smo prijavljivali u 9. mjesecu, dugo smo se spremali za njega i evo, zahvaljujem i našem EU timu koji je pripremio projekt i omogućio u biti da cjelokupan iznos, maksimalni iznos potpore koji smo mogli dobiti, to je 10 milijuna kuna, upravo dođe ovdje u gradu Bjelovar i na taj način zaposlimo upravo 77 žena koje evo, dugo nisu radile. Koji su uvjeti i do kad se može prijaviti? Pa kažem, uvjeti su, prednost će imati one žene koje su starije od 50 godina, dakle to su one koje će teško inače naći mjesto na tržištu rada, koje su dugotrajno nezaposlene, upravo zato znate i sami da jako teško žene starije od 50 godina bilo koji poslodavac uzima, pogotovo one koje dugo nisu radile. Vidio sam danas nekoliko se žena već i prijavilo, natječaj traje do 28. veljače. Vidio sam dosta životopisa, doista ima žena koje nisu radile i po 10 godina i doista mislim da će ovaj način će im se pružiti mogućnost da se nakon dugo vremena zaposle. Gradske teme. Emisija o aktualnim gradskim temama. Svake srijede u programu BBR-a razgovaramo s predstavnicima grada Bjelovara. Gradske teme. Srijedom od 13 sati i 30 minuta. Slušate gradske teme, gost u studiju je gradonačelnik Dario Hrebak. Tema o kojoj govorimo je projekt Zaželi. Kad se predviđa da mogu korisnici programa početi raditi? Pa kažem, mi smo upravo raspisali natječaj traje do 28.2. Evo, pozivamo i ovim putem sve zainteresirane žene da se jave. Ono što je bitno, do današnjeg dana zaprimili smo nekakvih 60-ak prijava. Ono što me žalosti, ovo je stvarno dosta dobra prilika, ali očito da ljudi nisu možda ili previše nisu zainteresirani ili se jednostavno još nije došlo do njih da ova jedna krasna mogućnost da se žene doista zaposle da postoji. Tako da bih ja doista pozvao što više žena da evo koji slušaju emisiju se slobodno jave, natječaj je otvoren, transparentan je, ima još mjesta. Mislim da ipak dobro i puno bolje je angažirati se društveno i za to još primiti neku naknadu, to je konkretno plaću, dakle ovo je plaća, ne govorimo o nikakvoj naknadi, dakle i prijavljeno na mirovinsko i zdravstveno, dakle puni radni odnos. Mislim da je to onako dosta zanimljiva stvar, pogotovo za one žene koje su 10 ili 15 godina nezaposlene. Ovo je doista sjajna prilika da se jave i da doista se zaposle nakon dugo vremena.
Spomenuli ste da je projekt težak 10 milijuna kuna. Koje su sve još stavke unutar tih 10 milijuna kuna za financiranje? Da, tako je. Dakle, 10 milijuna kuna je vrijednost projekta, međutim, unutar tog samog projekta postoje još neke druge stvari koje će se nabavljati. Pa tako će se nabavljati kućne potrepštine upravo za ovih 300-tinjak domaćinstava koje će žene posjećivati i odnositi im upravo te namirnice. Dakle, imamo još jednu stavku bicikala koje će se kupiti za žene koje će na taj način isto tako moći obilaziti domaćinstva, ali ono što je po meni najbitnije je isto tako i na kraju tog cjelokupnog programa prekvalifikacija, da se doista ženama omogući da besplatno odrade prekvalifikaciju i možda na taj način pospješe svoje vlastite šanse da se nakon određenog ovog perioda od 2 godine da se zaposle i da doista do svoje mirovine rade na nekom drugom radnom mjestu. Ja osobno smatram da je ovo dobra stvar iz razloga što nas očekuje jako puno investicija na području grada Bjelovara. Evo imamo i najave dakle nekih koje su doista velike, krenuli se nekakav val zapošljavanja, kažu mi poduzetnici da nema radne snage. Ja osobno smatram da ima radne snage, ali da doista ima jako puno ljudi koji zbog ove krize nisu bili u mogućnosti zadnjih nekoliko godina pronaći zaposlenje, jednostavno na neki način su ušli možda i u neku apatiju da beznađe da neće više se nikada moći zaposliti. Ovakve prilike su odlične prilike, da javni radovi su odlične prilike da ljudi ponovno steknu to samopouzdanje i da se doista nakon određenog ovakvog jednog projekta da se doista lakše zaposle na tržištu rada, naravno uz puno bolju plaću. Tema o kojoj ćemo danas govoriti jučer se moglo čuti na konferenciji za novinare. Najavljen je jako zanimljiv i poticajan natječaj, mogli bi reći, natječaj za najbolji startup. Što to točno znači? Točno, mi nalazimo u fazi kad se gospodarstvo budi, nalazimo se u fazi kad se polako počinje puno bolje puniti naš vlastiti gradski proračun. Jednostavno smo došli na ideju da se nalazimo na prekretnici i da treba nešto poduzeti da uz ovaj gospodarski rast koji se događa sam od sebe, da jednostavno i mi dodatno pripomognemo kako bismo ljude stimulirali i kako bismo ljude potaknuli da stvaraju svoje vlastite biznise. Mi imamo ovdje veleučilište na kojem ima jako puno studenata koji studiraju računalstvo, koji studiraju mehatroniku, nekih novih klinaca koji možda bi se htjeli okušati u poduzetništvu. Naravno, svaki početak je težak i mi želimo na ovaj način potaknuti upravo te mlade ljude da i mi možemo pomoći da naprave neki svoj konkretan biznis plan i da se prijavi gradu Bjelovaru na natječaj, a najbolji biznis plan dobiti će, odnosno bit će nagrađen sa 100.000 kuna potpore koja je bespovratna. Dakle, najlakši način da dobijete 100.000 kuna uz dobar poslovni plan je da se javite na natječaj gradske uprave. Mi smo išli pod jednim sloganom da je Bjelovar pametan grad, da u pametnom gradu poslovne ideje vrijede više, odnosno vrijede konkretno 100.000 kuna. Da se procijeni naravno najbolji startup, potrebna je i komisija. Tko će sve biti u komisiji? Upravo tako. Vi znate dobro da u našem društvu uvijek postoji sumnja da je nešto namješteno, da se uvijek nekom pogoduje i tako dalje. Mi smo okupili kremu od praktički 10 poduzetnika koji su na državnoj razini prepoznati kao vrhunski ljudi iz područja poduzetništva, iz razvoja malih poslovnih firmi, kompanija i tako dalje. Primjerice, u komisiji našoj će biti dečki iz Krejna, odnosno iz poslovnih anđela koji podupiru upravo takve projekte kao privatne inicijative. Dakle, to su Saša Cvetojević, Davorin Štetner, koji često puta zna biti izaslanik predsjednice Republike, Hrvoje Prpić koji je poznati ulagač, nekadašnji doista veliki investitor, tu je gospodin Esa Čolaković iz Hrvatske udruge menadžera, imamo predstavnike 2 velike banke, imamo predstavnike našeg fakulteta, dakle veleučilišta u Bjelovaru, imamo predstavnika ekonomskog fakulteta, dakle doista jedna onako rekao bih komisija koja je stručna, koja će biti sigurno i vrlo rigorozna, ali upravo nam takva komisija treba da bismo iznjedrili najbolji startup plan, znači najboljeg onog
ko bi doista mogao ovdje u Bjelovaru osnovati svoju firmu, grad Bjelovar mu pomoći sa 100.000 kuna. Tih 100.000 kuna u biti u startu je najbitnije za pokrivanje osnovnih troškova poslovanja idućih nekoliko mjeseci, što je svakom poduzetniku najbitnije da u startu dobije. Ja vjerujem da upravo jedan takav biznis plan može napraviti kompaniju koja će danas činiti 10, a u budućnosti možda i 50 ili 100 radnih mjesta. Evo, to je jedna dobra inicijativa kojom želimo isto tako poslati još jednu snažnu poruku, jer u zadnje vrijeme šaljemo dosta snažnih inicijativa vezanih uz poduzetništvo, uz stvaranje novih radnih mjesta, uz investiranje u gradu Bjelovaru. Evo, to je jedan nastavak našeg plana. Što recimo ako se ispostavi da ima više odličnih ideja? Dapače, da barem ima, da ih barem ima toliko uspješnih da bi se toliko velika grupacija stvorila. Ja bih evo i ovim putem pozvao sve, pogotovo mlade ljude. Znate, mi moramo promijeniti jednu društvenu paradigmu. Ne mogu svi raditi u ministarstvima, ne mogu svi raditi u gradovima, općinama, županijama, neko mora i stvarati. S te strane upravo zato želimo potaknuti mlade ljude i pomoći im da ostvare svoje biznise, da ostvare svoje poslovne snove, a s druge strane kažem, mislim da je to jako dobro što evo na ovaj način i možemo pružiti upravo to da se na taj način etabliraju. Ako pitanje je bilo ako će biti dobrih toliko ponuda, pa doista mislim da je moja uloga kao gradonačelnika da potičemo i doista ako će biti još jedan biznis plan, nećemo napraviti novi natječaj, nego ćemo rebalansom proračuna donijeti još jednu nagradu vrijednu 100.000 kuna, jer nema tog novca koji može zamijeniti stvaranje novih radnih mjesta u Bjelovaru. Mi sigurno nećemo štopati otvaranje novih radnih mjesta u Bjelovaru, već doista mi ćemo ih poticati, ulagat ćemo ovu energiju koju evo svakom danom želimo pokazati građanima da smo došli doista da stvaramo neke promjene i ako će biti doista dvije dobre ideje, kud bolje nego poduprećemo oba dvije ili 3 ili 4. Mislim da vrijedi investirati svaku kunu otvaranje svakog novog radnog mjesta u Bjelovaru. Što će naravno i pomoći gospodarstvu grada Bjelovara. Pa naravno, evo, nas očekuje jedan veliki val investicija, imamo dosta tvrtki koje ulažu, koje su nam već nama u gradu Bjelovaru rekle da će ulagati velika sredstva. Ja mogu spomenuti 2 tvrtke, Bjelin i Kronošpan, koje će praktički gotovo 100 milijuna eura uložiti u samo ove i sljedeće godine u gradu Bjelovaru. Evo, tvrtka Bjelin je već počela i zapošljavati, 70 i nešto ljudi su zaposlili zadnjih nekoliko mjeseci i to će činiti i u buduće. Najave su isto tako da i drugi neki poduzetnici na području grada Bjelovara su počeli zapošljavati. Ja doista vjerujem u oporavak grada, kriza je prošla, ona je iza nas, sad je na kraju na nama, na gradu Bjelovaru da i mi potpomognemo, da investiramo. Evo ove godine imamo najveći broj mjera što se tiče poduzetništva i potpora poduzetništvu, preko 2 milijuna kuna ćemo izdvojiti samo za potpore. S druge strane i nama se isto tako dobro puni gradski proračun. Sad je bitno svaku kunu koja se napuni u gradskom proračunu da isto tako na neki način vratimo gospodarstvu, jer gospodarstvo i naši građani upravo plaćaju i nama plaće, ali isto tako plaćaju i gradski proračun, odnosno preko njih stvaramo sve one projekte o kojima evo ovih zadnjih nekoliko mjeseci govorimo. Čuli smo, znači pametna ideja vrijedi konkretno 100.000 kuna, bit će još 100.000 ako... U Bjelovaru pametna ideja i bilo koja investicija sigurno vrijedi više nego bilo gdje u Hrvatskoj, to je naš moto. Dakle, Bjelovar je grad prijatelj djece, ali Bjelovar će biti sigurno i grad prijatelj poduzetništva. Dođite, investirajte u Bjelovaru, sigurno će vaša kuna vrijediti u Bjelovaru više. Podsjetimo, natječaj će biti raspisan do 1. ožujka, pa je to ostalo još malo upravo vremena. Tako, vjerujte mi, baš zato smo htjeli ovako veliku, rekao bih, poduzetničku kremu dovesti u Bjelovar, da budu komisije, jer želimo maksimalnu transparentnost, želimo da se što više ljudi prijavi, bilo obrtnici, bilo frizerski saloni, bilo IT firme, bilo mladi dečki koji studiraju ili cure ovdje u Bjelovaru koji žele neku svoju san poslovni ostvariti. Stvarajte biznis planove, stvarajte ideje, prijavite ih i možda će baš vaša ideja biti nagrađena sa iznosom od 100.000 kuna za pokretanje svog vlastitog posla. Gospodine Hrebak, hvala vam lijepo što ste bili naš gost. Hvala vama. Gradske teme. Emisija o aktualnim gradskim temama. Svake srijede u programu BBR-a razgovaramo s predstavnicima grada Bjelovara. Gradske teme. Srijedom od 13 sati i 30 minuta.